Sinje prijatelje, u ovom prilogu idemo do općine Zvornik, mjesto Križevići, zahvaljujući Bošnjačkoj edukativnoj kulturalnoj organizaciji Beko iz Portlanda. Naime, oni su za tri učenika odvojili mjesečne stipendije. Pored mene, evo, jedan od stipendista učenika koji se zove... Mojana Radić. Koji si razred? Prvi srednji škola. Prvi srednji, kako ide škola? A dobro. Dobro. Ne želim se. Evo i mama je ovdje. A koliko, Mesija. Koliko djece imate? Dvoje. Dvoje djece. Teško je živjeti, ali djece se školuju. Samo rana sa majka, sa njim dvoje. Da. Evo, kao što rekao smo, Bošnjačka edukativno-kulturalna organizacija Beko iz Portlanda dali su stipendiju na godišnjem nivou iznos od 1000 konvertibilnih maraka. To je njegova stipendija na godišnjem nivou. Izvoli, Dušo. Ja se nadam, ako Bog da ćeš biti dobar džak, da ćeš opravdati ovu stipendiju, da ćeš, ako Bog da, iduće godine biti njihov stipendista. I hvala im puno, ako Bog se sjeti. Da. Ovako djeci. Eto, neka vam je sasrećom. Drago mi je kad ima ovako humane i dobri ljudi. Da, neka vam je sasrećom, a mi idemo dalje. Evo, još dvije stipendije su ispred nas. Evo nas, dakle, i dalje sa stipendistima. Ti si... Počali. Kalčali, ovo je razred, Duša. Osmi razred. Osmi razred, Mašo. Osmi školi. Pored tebe je djed koji je tvoj Halta, staratelj. Ime, moje ime nosi Halta. Da. Vi ga, vi ste njegov staratelj. Kod nas je sve. Mene je Boga i mene je tako dobro ljude. Da. Evo, dakle, njegova stipendija u iznosu 1100 konvertibilnih maraka, izvoli, Duša. Treba da se zahvalim mome donatoru i da ću reći da ću biti još bolji učenik i potrudit se za to. Da, neka ti je sasvića, hvala ti. Puno vam znači ovo, je sigurno, ova stipendija. Hvala, kako? Nemam neka stipendija pred 8 februara, čekam, evo, ništa još nisam govora, ništa. Napoli sam 65 godina, bilo me ovdje kako ću ovdje radio. 29 godina radnog staža imam, redovnog. Da. Sad očekuje, to mi pomoć. Dječak razni sluša. Pravo, dobar, nema šta. Za primjeri, petice su u školi sve. E, mašala. Do sad sve završi s peticama. Da bude hajilija. Sedam razlija, sve petice. Sasvećam. Hvala, uvijek živi, zdrav bio. Posadite donacije da pavimo kuće za djecu, što nemaju nikakav zvuk. Mi smo postavili kamen. Evo, danas se nalazimo u mjesnoj zajednici Rešetnica, gdje nam je danas akcija na izgradnji objekata koji pripadaju centru koji se zove Jedan krov za sve. Pavite sa nama kuće. Da pavimo kuću za djecu koji nemaju svoje ljude. Evo nas, dragi naši, prošli put kada smo se javili, bio je mjesec novembar, kada smo radili, trčali prije snijega, da uradimo nešto ovdje u Rešetnici. Evo nas, sada je već mjesec mart, građevinska sezona lagano počinje.
a mi u Rešetnici naravno idemo dalje sa radovima. Sajte do nas. Sajte do nas ovi. Svima. Evo nas dakle kod trećeg stipendiste Bošnjačkog edukativno-kulturalne organizacije Beko iz Portlanda. Pored mene je dječak koji se zove kako? Rasul Brkić. Koji si ti razred? Trenutno završio sam treći razred Behnambegove medrese u Tuzli. Uh-huh. Evo, im za tebe imamo stipendiju, ako Bog da, da i u narednom periodu ti ide dobro škola i da ako ide Bog da dobro, i fakultet. Želim da se zahvalim svim ovim donatorima i nadam se će biti još bolji donacija od pomoći. Ako Bog da. Je li imaš internet, dostup internetu? Ima. Imaš. Ok, svakako ćete se javiti našim donatorima i da im se i lično zahvalite i da prate ovaj, vaše školovanje i vaše ocjene. Hvala puno. Hvala puno, dragi naši, na ovim stipendijama koje puno znači našoj djeci. Nadam se da ćete biti dalje uz narod Bosne i Hercegovine, uz našu djecu koja se školuju. Naravno, ovo su samo tri stipendije, ostale stipendije ili ste vidjeli ili ćete ih vidjeti. U svakom slučaju gledamo da pomognemo onu djecu koja se školuju i koja će zaista kako dobro doći ova vaša donacija i stipendija. Ja sam Dženan Omeragić, zahvaljujem se donatorima Beko iz Portlanda, zahvaljujem se na ovoj stipendiji koju su mi dali, dali su mi prošle godine i puno im hvala na tome što su mi dali ove godine, da ih dragi Allah nagradi i da im sevap upiše i nadam se da ću ako Bog da ukazati to povjerenje i da ću ako Bog da i sljedeće godine također dobiti stipendiju. Ostavite nam dvije nam. Assalamu alaikum. Moje ime je Mina Karalić, dolazim iz Prusca. Četvrta sam godina Fakulteta zdravstvenih studija, smjer laboratorijske tehnologije sa prosjekom 8,5. Vaš sam redovni, znači stipendijam već četvrtu godinu zaredam, pa bi ovom prilikom htjela da se zahvalim na ukazanom povjerenju. Nadam se da sam opravdala sve što ste mi do sada pružili, da ste stvarno veliko pomogli mom školovanju, tako i naravno i od, kako od moje strane, tako i od strane mojih roditelja. Moje ime je Mila Husejnović, studentica sam Fakulteta zdravstvenog studija, trenutno u četvrtoj godini. Odličan sam student i ako Bog da, u septembru planiram upisati petu godinu. Zahvaljujem se na stipendiji koju ste mi dali i ovaj put. Hvala vam puno.